Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Kvizaška skupina Helter Skelter organizira još jedno pub kviz za druženje, i to 5. svibnja s početkom u 20 sati u gradskoj kavani u sklopu hotela Bigeste u Ljubuškom. Tim povodom naš današnji gost je gospodin Ivan Vučić. Pa gospodine Vučić, prije svega dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav slušateljima i slušateljkama vašeg radija. Pa evo, kažite nam za početak iz kojih sve oblasti ste osmislili pitanja za ovaj kviz. Pa pitanje za ovaj kviz, kao i u dosadašnjima, su uobičajene, pokrivaju više različitih oblasti. To su umjetnost, književnost, znanost, mitologija i religija, film, glazba. Uglavnom imamo 10 kategorija sa po 8 pitanja, što rezultira sa ukupno 80 pitanja. A evo, što nam možete reći o prijavama za kviz? Plaćaju li se, tko se sve može prijaviti, u kojem sastavu i na koji način? Kotizacije za naš kviz nema, dakle ne plaća se nikakva pristojba. Što ćete sudjelovati na kvizu, prijaviti se možete na ovaj broj koji je već objavljen na portalima i na Facebooku. Prijave se primaju čak do zadnjih dana, dakle i do nedjelje, možda 2 sata prije kviza. A kakve ste nagrade pripremili za najuspješnije? Imamo 3 nagrade. Prva nagrada je novčana, 150 konvertibilnih maraka. Drugoplasirana ekipa bit će nagrađena večerom u restoranu hotela Bigeste i treće plasirana ekipa dobiva turu piće. I evo, kažete nam, gdje u budućnosti planirate organizirati ovakve kvizove, ili ostajete samo na području Ljubuškog ili ćete i negdje šire? Pa mi za sada organiziramo, naša ekipa organizira kviz samo u Ljubuškom, već imamo još kolegu Dženiju koji također organizira u našem gradu. Mi smo do sad to radili na AT Kerametalu, sad smo prešli u novo otvoreni hotel i tu namjeravamo i u buduće održavati naše krize. Evo, gospodine Vučić, hvala vama što ste izdvojili svoje vrijeme i upoznali nas ukratko s ovim pub kvizom. Nema na čemu, hvala i vama. Pozdrav. Doviđenja. Naš današnji gost u Vijestima Plus bio je gospodin Ivan Vučić, organizator pub kviz druženja, koje će se održati 5. svibnja s početkom u 20 sati u gradskoj kavani u sklopu hotela Bigeste u Ljubuškom. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, potom opet naša najbolja domaća glazba.